sad imamo priliku da, evo, da se u Crnoj Gori stvari normalizuju. Umjesto sad više one Bećkovićeve poeme ćeraćemo se još, neka sad zavlada, razgovarat ćemo kao braća sade, da razgovaraju. Ja sam i vladikama rekao da vladice Jovanik i drugima da moraju da razgovaraju. Sad sa svima, i s lijevim i s desnim, i oni koji su bili na njihovoj strani, koji nisu. I pazite, sve možemo razgovor da riješimo. Ljudi mogu, ako smo ljudi. Ako nismo ljudi, onda sve ide teško. Ali ja vjerujem da u Crnoj Gori će, ako postoji dobra volja među njima, a mora je steći, da to možda se pokrene dobra, da bude sreća i blagoslov na Crnoj Gori. I mi ćemo se moliti Bogu za da to bude. Da se upravo sve prevaziđe kroz jedan dobar odnos, dobro poštovanje, riječ. U Crnoj Gori je vrlo važno poštovanje ličnosti. I ne smiješ uvrijediti čovjeka, ne smiješ nanijeti bol. Zato vjerujem da možemo u Crnoj Gori u jednom dobrom odnosu između sebe da mogu postići neki mir i kompromis i da prevaziđu sve ove svoje sada nesporazume što imaju do sada. Ja vjerujem da će to se desiti. Imaju dobru sada priliku, a imaju dobru podršku crkve da se to može na jedan način da se ljepše to rješava. Je li vam čovjek koji, mnogi kažu, potiče, odnosno blizak je Srpskoj pravoslavnoj crkvi, Zdravko Krivokapić, uliva to poverenje? Ja, on je divan čovjek. Ja sam ga lično ovdje dočekao patrijaršika i došao na sahranu patrijarha. On je divan profesor, intelektualac, ali vjernik, jedan čovjek pošten. Što kaže, koji nema u svojim džepovima nikakvih oraha, kako bi se to reklo politički, može da kaže svima lijepo sve kako treba. Mislim da ovo može da bude inspiracija svim mladim ljudima u Crnoj Gori kako trebaju. Pa i ovi drugi ljudi, ja vidim sada i predsjednika Skupštine kako se lijepo ophodi, kako lijepo govori, što mi jako oduševilo, predsjednika Skupštine Crne Gore, pa i ministre. I vidim da to ipak sada jedna drugačija kultura razgovora, argumentacija koja se izlaže je jedna potpuno uravnotežena, nije euforična, nije nasila, nije da se sada ono ide se utuk na utuk, nego naprotiv da se ide sa jednim dobrim obrazloženjima. I to je poruka upravo da se ne može tako, ni u Srbiji ne može tako razgovarati, a ni u Crnoj Gori, Bogme, ni u Bosni i Hercegovini, kod nas posebno.